Selveta Ahmetović već 19 godina 24 sata dnevno s ogromnom brigom i ljubavlju brine o svojoj kćerki Marisi. Selveta je tek posljednje dvije godine u Bosni i Hercegovini zakonski prepoznata kao roditelj njegovatelj. Evo, koliko sam ja izgubila, znači ja sam da sad mogla biti u penziji da se Marisi vrati, sve to znači da je bilo prija, ali nikad nije kasno, drago mi zbog mlađih roditelja, znači moj savjet je, ništa ne gubite, samo mogu dobiti ime, stvarno kažem, baš sam, ja sam prezadovoljna, imam nekako ono, svoje, zaposlena sam ja uvijek, ali sad mi idem radni staž, ali svi se borimo za to. Zakon o roditeljima njegovateljima donesen je još u 7. mjesecu 2021. godine. Zakon predviđa da će se jednom od roditelja osoba s invaliditetom priznati pravo na status roditelja njegovatelja, te omogućiti mjesečna naknada u iznosu od 406 konvertibilnih maraka, kolika je visina neto najniže plaće u Federaciji BiH uz doprinose za mirovinsko i zdravstveno osiguranje. Zato bi bilo dobro da se u budućem političkom konsenzusu politički akteri slože da 406 maraka u vremenu različitih kriza, a posebice visoke inflacije, nije nimalo značajan novčani iznos. Razumijevajući da otprilike 50% procijenjenih korisnika se javilo na te pozive da budu prepoznati kao njegovatelji, vjerojatno se može za 50% odnosno i više povećati njihova naknada, moguće čak na 1000 konvertibilnih maraka. Što se tiče zakona o roditeljima, njegovateljima, on je nedavno usvojen nedavno prije nekoliko godina i mislim da taj zakon u primjeni pokazao da je neophodno raditi određene izmjene i dopune samog zakona i one će vjerovatno u 2024. godini biti i urađene. U nevladinom sektoru naglašavaju da je najvažnije zakon unaprijediti, odnosno dopunjavati pravima djece. Razmišljajući, komuniciraju sa ostalim zemljama, iz regije koje definitivno imaju već dugi niz godina ovaj zakon na snazi, jeste na koji način ćemo možda da vratimo tuđu njegu i pomoć ovim porodicama, zato što se na terenu pokazalo da ima osnova, pravnog osnova za tako nešto. Bosna i Hercegovina, nažalost, ne ispunjava svoje obaveze koje je preuzela ratificiranjem Konvencije o pravima osoba sa invaliditetom i u tom smislu u mnogim područjima postoji prostor za unapređenje. Ono što mi, na čemu mi insistiramo, je uspostavljanje partnerstva među organizacijama osoba sa invaliditetom i institucijama vlasti. Zakon o roditeljima njegovateljima otvorio je vrata reformi socijalne zaštite. Pomaci u životu roditelja njegovatelja već sada su vidljivi, ali promjene na bolje su itekako dobrodošle kako bi i ova djeca slijedila svoje snove.